Neposlušno mače. Kamo si pošao, maleni? Ne idi od kuće, izgubit ćeš se, vrati se. Uhvatit ću te, uhvatit ću te. Kako je ovo lijepo. Gle, pa to sam ja. A gdje je put kući? Na ovu stranu. Ne, na drugu. Jao! Hej, što radiš tu? Izgubio sam se. A tko si ti? Ne znam. Znaš li skakati? Znam. Znam tko si ti. Ti si Zečić. Dođi. Jedi. Njam, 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 njam. Što je tebi? Ja to ne mogu jesti. Ali to nije Zečić. Možeš li se uzverati na stablo? Mogu. Znam tko si ti. Mala vjeverica. Odvešću te kući. Vjeverice, doveo sam ti izgubljenu vjeveričicu. Neka se popne. Hajde. Evo ti šišarka. Ja hoću miša. Miša? Pa ti nisi vjeverica, ti si jež. Odvešću te kući. Dovela sam vam ježića kojeg je zec našao u šumi. Uđi u kuću. Hura, dobio sam bracu. O, baš sam se umorio. Jao, bode! Bože moj, što da radim? Tu je mače. Gdje si ti? Mama ti je zabrinuta. Znaš gdje je moja kuća? Znam, slijedi me. Hura, moj dom. Kako sam pospan. Ne valjao će moj mač.